Assalamu alaikum cijenjeni gledalci ovog kanala. Gledate hudbu iz centralne džamije Iliđa. Hudbu će kazivati imamo ove džamije, Resul Efendija Alić. Hvala Allahu Đalšanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji u ovom ubarek džumanskom danu kuće svoje džamije ukrasom najljepšim ukrasi. Jer doista najljepši ukras Allahovih kuća jesu oni koji u Allahove kuće dolazi da gospodaru nebesa i zemlje u njima na seždu padaju. Neka je salavat i salam na pečata svih Allahovih poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koji nas je podučio da u ovom, Mubarek džumanskom danu, ima jedno vrijeme, jedan trenutak, pa nas Rasulullah poziva da budemo aktivni, jer vjernik je uvijek u aktivnom stanju, nikad sebi ne dozvoljava pasivno, pasivno stanje i pasivan hal, Poziva nas poslanik da to vrijeme tražimo, da taj trenutak tražimo, jer je to vrijeme kada će naše dove kod gospodara biti primljene. Neka je salavat i selam na njegovu častnu plemenitu porodcu, uzorite i plemenite ashabe, na naše čestite i dobre pretke. Neka je salavat selam na gazije i šehide naše domovine, one koji su trud svoj uložili, krv svoju pustili, u konačnici ono najvrijednije dali živote svoje, da bi mi danas, hvala Allahu, slobodi, mogli gospodaru nebesa i zemlje na seždu padati. <gled> Poštovana vraća u islamu, cijenjeni džemate, svakodnevno smo svjedoci hala i stanja u kojim se nalazimo i trenutaka kroz koje prolazimo. Gotovo da nema sjela i društva na kojim sebi ne postavljamo pitanje hoće li se promijeniti naš hal i naše stanje, a pritome zanemarujemo šta smo ti i ja uradili da se hali stanje u kojem jesmo promijeni. Svjedočimo da su naša srca poprilično postala gruba i osora. Gotovo su na ivici mrtvila. A zapamtite, braćo, srce, ono je pokretač svake promjeni. Neko od velikana je lijepo kazao kako je samo čudno da ljudi tuguju za onim čije je tijelo umrlo, a nikada ne tuguju za onim čije je srce umrlo, a smrt srca je mnogo ozbiljnija. Mrtvo srce perda je za naše dove. Onog trenutka kada ti i ja sebi dozvolimo da nam srce osoro i grubo postane od takvog srca, brate moj, znaj, gospodar dove ne prima. I se godinama, učimo dove gospodaru da nam se hali, stanje promijeni, ali se ništa ne mijenja. Mi živimo vrijeme u kojem smo srca svoja uposlili onim poslovima kojima oni ne bi trebali da se bavi. Umjesto da se okrenemo o plemenjivanju samog sebe, umjesto da srca svoja i živote svoje pripremamo za ono što će biti naš odgovor Allahu za naše stanje, za naše riječi i za naše postupke, naša srca se danas uglavnom bave istraživanjem, proučavanjem tuđih mahana. A srce koje proučava tuđe mahane, teško će iz tog srca dova do gospodara doprijeti. Jer ti i ja, istražujući i baveći se tuđim mahanama srca svoja, vodimo ka mrtvilu, ka osorosti i grubosti, a onda se i bretimo što to gospodar naše dove ne prima. Bavimo se tuđim mahanama gotovo svakodnevno, na sjelima, kahvama, druženjima, a baveći se tuđim mahanama ti i ja se bavimo onim što se tebe i mene ne tiče i zašto nećemo sigurno biti odgovorni. Zar poslanik alaihi salam, nije kazao od ljepote tvog islama, od ljepote tvoje predanosti Allahu je da ostaviš ono što se tebe ne tiče. Kada bi ti i ja ostavili ono što nas se ne tiče, Allaha mi hali stanje bi se promijenilo na bolje zasigurno. Jer to je obećanje gospodara nebesa i zemlje. Baveći se tuđima hanama, ti i ja se bavimo tuđim grijesima. I tad nam često jezik preleti u ogovaranje. Počnemo sumnjati. Počnemo uhoditi. Prenositi tuđe riječi tako dalje tako dalje. Umjesto da za tog svog brata proučimo dovu, ti i ja ga još i optužimo. Ali braćo, neka nam uvijek bude na umu da je taj postupak kojeg mi učinimo može prouzrakovati da Allah tebe i mene stavi na isto iskušenje i da Allah tebe i mene iskuša s istim grijehom. Dok se bavimo tuđim mahanama, sebe dovodimo u situaciju da sudije budemo. Svjedoci smo svakodnevnog istraživanja tuđih života. Po našim mahalama, po našim sjelima, po različitim društvenim mrežama. Svakodnevno samo sjedimo i proučavamo drugog, drugačijeg i tuđi život. Svjedoci smo, dok to radimo, da donosimo olako i sudove jedni od drugima. A braćo, ti i ja nemamo pravo, niti možemo suditi o nekome, jer nikad ne znamo kako će taj neko završiti. Zar poslanik nije savjet lijepo dao? najveći, među najvećim griješnicima je onaj koji kaže Allah neće oprostiti tom i tom. Ima i šafija, taj čuveni alim, kroz stihove savjet daje kakav to tvoj i moj odnos prema ljudskim mahanama treba biti. Pa kaže ovako. Ako želiš živjeti sretno i sačuvati se od stramputice svoju vjeru ojačati, a čast i obrat sačuvati. Čuvaj svoj jezik, da o tuđim mahanama ne govoriš, jer kako ti jezik imaš, i kod drugi jezik postoji. Ako ti oko, kaže imam Šafija, vidi kod drugog mahanu, reci oko moje, i u tebi mahana ima, i u meni mahana ima, a i ljudi oči imaju. Gospodar, braćo, tebe i mene sekunde jedne nije ostavio prepuštenima samim sebi. Kur'an nam je spustio, a mi smo od Kur'ana daleko se udaljili. Jel da smo u Kur'anskoj halki i da živimo poruke Kur'anske halke, ovaj umet bi bio na visokoj ljestvici uspjeha. Gospodar nas poziva a i ti i ja kao da smo gluhi. On ovako kaže, o vi koji vjerujete, nemojte se rugati jedni drugim, nemojte ismijavati jedni drugi. Braćo, mi danas ismijavamo jedan drugog zato što neko klanja bešvakat. švakat. Mi danas ismijavamo jedan drugog zato što neko praktikuje više sunneta nego možda Ja. Mi se danas ismijavamo tako što ostavljamo sunnete jer su to sunnete. A shabi Božijeg poslanika su sunnete čuvali jer su to bili sunnete. E sad pogledajte razlike. Gdje su oni bili, a gdje smo mi? Koji ostavljamo sunnete zato što su sunneti. A oni su čuvali sunnete zato što su to bili sunneti. Znajte, braću, da jedan od načina izrugivanja drugom, nasmijavanja drugom jeste i da njegove mahane, proučavaš i otkrivaš ljudima. A evo kako te Allah poziva u Kur'anu. I tebe imen. Kad je preselio jedan od velikana Šama, na njegovu dženazu došli su ljudi različitih pravaca i mišljenja. Posle dženaze dvojica ljudi razgovaraju usput i kaže ovaj jedan drugom. Otko to da danas vidimo neke ljude, iako mnogi od njih su lagali na našeg šeha, na našeg učitelja, a vidio smo ih danas na dženazi. A ovaj mu reče, naš učitelj je sebe odgajao Kur'anom i sunnetom. Nikad nije zapamćeno da je on nekoga ogovarao, neko je, nečije mahane proučavao, i ne samo to, već on nije dozvolio da se u njegovom prisustvu drugi ogovara i mahane drugog otkrivaju. Popeo je se jedne prilike Resulullah sellem na svoj mimber i obratio se prisutnima, a taj poziv, to obraćanje važi danas i za tebe i za mene. I važit će do sudnjega dana. O ljudi, kaže poslanik, prestanite uznemiravati muslimane. O ljudi, vi koji ste kazali da ste muslimani jezicima svojim, a iman nije ušao u srca vaša. Nemojte uznemiravati muslimane. Nemojte brukati muslimane. I nemojte gledati i pratiti muslimanske mahane ili mahane koje je musliman učinio ili sramote koje je musliman učinio. Baveći se braću tuđim mahanama, ti i ja vidimo neku sitnu mahanu kod drugog. Vidimo trun loše kod drugog. A ne vidimo kod sebe u svom ponašanju stablo čitavo kako reče poslanik, jedan od vas vidi trn u oku svoga brata, a ne vidi tablo u svom vlastom oku. Koga Allah želešanuhu kazni na način da ga osramoti zbog praćenja tuđih mahana, on će ga osramotiti pa makar se insan u mišju rupu zavuku. Allah će ga osramotiti, mahane mu otkriti zato što to on radi prema drugom insanu. Onaj ko prati mahane drugih ljudi i kaže poslanik salam, ko prati sramote drugih ljudi Allah njegove sramote prati. A onaj kome Allah krene sramote pratiti neka zna da će sigurno ruglu izvrnut pred svima biti i bit će na najiskvarenijem mjestu. Zato obrači zato, braćo, našim govorom trebamo što više ljude na uzvišenog gospodara podsjećati. A što manje govoriti o ljudima i o njihovim mahanama. Jer i ti i ja mahane imamo. Valja nam, braćo, srca svoja sačuvati. Jer početak naše promjene je u tvom i mom srcu. Valja nam, braćo... Sijela na kojima se istražuju mahane drugih ljudi napuštati. Jer kako sjelđe na tom sjelu istražuju mahane drugih ljudi, sutra će na drugom sjelu tvoje i moje mahane istraživati. Pa će Allah mahane tvoje i moje otkriti ako ti i ja učešće u tom budem uzimali. Valja nam, braćo, o drugom lijepo mišljenje imati valja nam čast i dostojanstvo drugog čuvati. Da muslimani ovog ummeta čuvaju čast i dostojanstvo drugog muslimana, Allah i ovaj ummet ne bi bio na koljenima. Jer je to posljednja oporuka pejgamberova bila na oprosnom hađu kad kaže čast i metak, život i lijepo mišljenje obratuje tebi svijetu, tebi haram. I u to ne smiješ dirati. Ne bi Allah mi ovaj umet bio u ovakvom stanju u kojem jeste, a gledamo u kakvom je stanju evo zadnjih 15 dana. Poslanik je naišao obraćao pored Kjabin. I kao vjernici imamo obavezu da nam uvijek budu na umu te riječi. Poslanik se obraća Bejtullahu. Bejtullahu se obraća i kaže, divna li si Kjabo? i divan li je tvoj miris. Ti si veličanstvena kjabo i veličanstvena je tvoja svetost. Tako bi onoga u čijoj ruci je moja duša, zaista je svetost, svetost i čast vjernika kod Allaha veća od tvoje svetosti. Čast tvoga brata, tvoga komšije muslimana kod Allaha je veća od svetosti kjabi. A šta je čast tvoga brata? To je njegovi metak, to je njegov život i to je da ti i ja imamo lijepo mišljenje o njemu. Jer u svakom insanu dobra ima. I ti i ja kao vjernici do tog dobra moramo doći. Nemojmo da budemo od onih koji svakodnevno kjabu ruše u srcima svojim narušavajući čast drugog. Umjesto na osudu, ogovaranje, bavljenje tuđim mahanama, braćo jezike svoje usmjerimo na zikr, na zikr gospodara, na dovu Allahu Đalnašanuhu, na lijepu riječ, jer zapamtite, svaka riječ je strijela koja ide prema meni i prema drugom. Može biti strijela koja oplemenjuje i ubija zlo, ali može biti i strijela koja širi zlo u našem društvu. Gospodar naš, grijenem naše oprosti. Ti si onaj koji prašta i prašta i Amin. el kelame Gledali ste hudbu iz centralne džamije Lića. Vidimo se inšalah u sljedeću epizod. Esselamu alaikum.